Prilike 3 milijuna kuna dnevno. To je iznos na koji sam već upozoravao i prošle godine, o čemu je govorila i državna revizija za 17. i 18. godinu. Taj obim poslova je u stalnom porastu, a ono što uvijek ću naglasiti i naglašavam da veliki dio tih poslova moraju i mogu obavljati gradske tvrtke, gradski uredi. Pa tako je i sa zaštitarskim biznisom. Za zaštitarski biznis grad Zagreb je postao zlatna koka. Milan Bandić koristi gradski proračun, holdinga i ostalih gradskih tvrtki u svrhu tih redovnih isplata prema odabranim privatnim tvrtkama. U tome mu vjerno asistira i njegova bliska suradnica Mirka Jovazić, čiji je suprug vlasnik jedne od tih zaštitarskih tvrtki, odnosno suvlasnik i upravitelj. I očito zaključujem da na taj način gospodin Milan Bandić potiče zapravo nepotizam, a ja ga pozivam da kako mu se bliži kraj mandata, da jednostavno da gas do kraja, da potpuno prikaže taj svoj način rada. Naravno da se malo šalim da je taj način potpuno neodgovoran, on je nedopustiv za jednog upravitelja ovakvim radom. On je na kraju krajeva ekonomski neisplativ, što, kao što sam rekao, potvrđuje i nalaz državne revizije, i ekonomski neodrživ. Jer na ovaj način nedostaje novca za ono što građani očekuju da bude usluga gradske uprave, odnosno gradske tvrtke. Zaštitarske poslove sam analizirao u periodu od 16. do 19. godine prema službenim podacima koje imam. I oni govore da u zbiru, dakle, te zaštitarske poslovi rastu svake godine, njihov obim pa i iznosi za iste, od 31,5 milijuna kuna pa sve do prošle godine, kada je taj iznos dosegao 40 milijuna kuna. Tvrtka Bili Čerić, suvlasnika, dakle, Matije Jozića, supruga gradske pročelnice Mirka Jozić, nositelj je upravo tog posla u okviru zajednice ponuditelja, oni imaju veliki udio koji kontinuirano raste od te 16. godine, kada sam zatražio prve podatke, sa 44% udjela u tom iznosu, pa sve do prošle godine kad su imali 55% udjela u zaštitarskim poslovima. Mirka Jozić, kao što znamo, je zadužena za brojne poslove, za brojne obaveze koje bi trebali isporučiti građanima kao bolje usluge, no nažalost, građani grada Zagreba se i dalje guše u smeću, sustav gospodarenja otpadom je loš, on je neodrživ, prikupljanje, odvoz i zbrinjavanje postaju skupi. S druge strane imamo velike gubitke vodovodne mreže koje se ne saniraju, građani se voze u zetovim autobusima i tramvajima koji su upitne tehničke ispravnosti, no eto, zaštitarske tvrtke posluju sve bolje, ugovori su sve unosniji, svake godine sve više i više novca se izdvaja za sve više i više objekata. S druge strane, postoji unutarnja zaštitarska tvrtka grada Zagreba koja radi na sve manje objekata, koja ima sve manje i manje djelatnika koji moraju preći evo u privatnike kako bi nastavili zapravo čuvati gradsku imovinu. I tako vam je to kako biti poduzetnik u gradu Zagrebu. Ukoliko ti imate unosan ugovor s gradom, ukoliko ste osoba od povjerenja gradonačelnika Bandića, njegovih pročelnika, ili ako ste rodbinski povezani s njima, onda ćete vrlo lako postati uspješan poduzetnik koji će za par godina evo biti nagrađen zlatnom kunom. To je način na koji se radi zapravo u gradu Zagrebu i uvjet je, dakle, kao što sam rekao, rodbinska povezanost, prijateljstvo, kumstvo ili bilo koji drugi način kako funkcionira već nepotizam u gradu.